Zanima vas kako prilikom kupovine svakodnevnih namirnica dobiti više za svoj novac? Onda ste na pravom mjestu. Pozdrav svima i dobrodošli u pametnu košaricu. Zašto pametnu? Svi smo svjesni koliko su cijene porasle u zadnje vrijeme, pa je cilj ovih videa da zajedno isprobamo sve savjete i metode kako kupovati pametnije, dobiti više za svoj novac ili pak kako svoju redovnu kupovinu platiti manje. Kao što možete vidjeti, obavila sam kupovinu. Točnije, 2 kupovine. Kako bi izbjegla impulzivne odluke i neplaniranu kupnju, napravila sam i popis koji vam uvijek može poslužiti kako bi što preciznije isplanirali svoju kupnju. Iako sam uvjerena da taj trik već svi dobro znate. U vrećicama imam potpuno iste artikle, s istog popisa. Samo je jedna velika razlika. Ova me vrećica koštala 22,43 €, a druga 13,56 €. Još jedna ne manje bitna informacija je i ta da nisam kupovala na akcijama i rasprodajama. Pa kako je to onda moguće? Zapravo je vrlo jednostavno. Napravila sam popis za kupnju tako što sam izabrala neke opće namirnice koje se često mogu pronaći u obiteljskoj košarici. Tako u mojoj današnjoj vrećici, to jest vrećicama, možemo pronaći sljedeće: žitarice, mlijeko, ulje, sok, čokoladni puding, kavu, tekući sapun, mliječni namaz i mliječnu čokoladu. Neke se gramaže razlikuju, ali ishod je zapravo isti. Ušteda. Razlika je u tome što su u prvoj vrećici brendirani artikli, oni kojima volimo biti vjerni, a u drugoj su privatne robne marke. Sada ćemo provjeriti zašto sam baš odabrala to što sam odabrala. Krenimo s prvom usporedbom, a to će u ovom slučaju biti usporedba cijena. Imamo brendirane čokoladne žitarice i čokoladne žitarice privatne robne marke. Cijena brendiranih čokoladnih žitarica iznosi 6,73 € za 625 grama, a cijena čokoladnih žitarica privatne robne marke iznosi 2,29 € za 500 grama. Ako usporedimo cijenu po kilogramu, brendirane žitarice plaćamo 7,98 € po kilogramu, dok istovremenom kupnjom žitarica privatne robne marke kilogram plaćamo 4,58 €. U prijevodu, kupnjom čokoladnih žitarica privatne robne marke ostvarujemo uštedu u iznosu od 3,40 €. Također, možemo usporediti i ova 2 soka od naranče. Oba proizvoda dolaze u pakiranju od 1 litre. Razlika u cijeni? Dobro nam poznati brendirani sok od naranče platila sam 2,99 €, a istovremeno sok od naranče privatne robne marke koštao me 1,59 €. Ušteda 1,40 €. Ok, znamo da cijene nisu jedina stvar koja utječe na naše odluke. Što je s kvalitetom proizvoda? Svi smo čuli onu što si platila, to si i dobila. Je li tako? I nitko od nas ne želi kupovati lošije proizvode, pogotovo hranu za svoju obitelj. Pa idemo vidjeti jesam li kupila nešto lošije ili ne. Najlakši način, barem za prehrambene proizvode, je da provjerite deklaracije. Usporedimo čokoladni puding koji dolazi u pakiranju od 4 komada. Provjerit ćemo sastav, količinu šećera, hranjivih tvari i umjetnih dodataka. Svatko može lako provjeriti popis sastojaka da vidi jesu li nutritivne vrijednosti iste, jesu li neke bolje ili lošije od drugih, ima li u jednom proizvodu više umjetnih dodataka nego u drugome. Ako baš ne razumijete deklaracije, imate i aplikacije koje vam mogu pomoći da se snađete. Vidimo da su ovi proizvodi po nutritivnom sastavu gotovo istovjetni. Neke male razlike postoje, ali ne tolike da bi ukazivale na primjerice lošiju nutritivnu kvalitetu proizvoda privatne robne marke, koji je i cjenovno jeftiniji. Slična situacija je kod usporedbe 2 sina namaza. Prema nutritivnim vrijednostima možemo vidjeti da razlike postoje, ali ne u toj mjeri da možemo zaključiti da jeftiniji proizvod ujedno znači i lošiju kvalitetu. Znate zašto je tako? Zato što su često isti proizvođači koji proizvode proizvode poznatih brendova, oni koji rade proizvode pod privatnim robnim markama. Danas smo uspoređivali cijene i nutritivni sastav proizvoda da vidimo dobivate li uistinu manje ako manje i platite. Kao što ste mogli vidjeti, to nije bio slučaj. U budućim videima ću vam pokazati što sve možete saznati iz deklaracija, na što obratiti pozornost prilikom kupovine i ostale trikove kako biste znali što kupujete. Ako vam je ovo bilo korisno, stisnite palac gore i zapratite pametnu košaricu za više savjeta. Ili još bolje,
odite u kupovinu i ako povoljnije prođete zahvaljujući ovim savjetima, javite mi u komentarima koliko ste uštedjeli. Pozdrav i vidimo se uskoro!